Zakačila me kašika bagera, pao mi je mrak na oči. Terorišu većinu i to novcem Rockefellera, kada blokada puteva ugrozi slobodu kretanja. Ove i druge teme iz današnje štampe komentariše fotograf Dragoljub Zamurović. Dobro jutro. Hvala vam što govorite za Probudi se i eto, slučajnost je tako htela. Dakle, juče na kontraskupu Srpske napredne stranke u Šapcu su povređene 3 osobe, a među njima i vaš kolega. Dakle, freelance fotograf Andrija Vukelić, on je zadobio udarac ispod oka i, dakle, evo, samo da objasnim našim gledalcima šta se dogodilo. On je pokušao da snimi trenutak kada je došao do nekog sukoba i u tom trenutku, kada su videli da on snima, krenuli su da mu otimaju aparat, da traže od njega aparat. Koliko se to često dešava? Koliko sada svako sebi daje za pravo da odlučuje, cenzuriše i odlučuje da li ćete vi nešto zabeležiti ili ne? Pa da vam kažem, oduvek su ljudi koji se plaše istine se plašili novinara, pogotovo fotoreportera. Jer njih boli istina. Oni žele da sakriju istinu. Tako da, po meni je to svakodnevna pojava. Danas je, nažalost, svakog dana sve češća i češća. Nekada je to bilo, sretne vas na ulici i pita za koga radite, što je za mene jedno od najglupljih pitanja. Ja sam uvijek govorio za istinu radim, jer fotoreporter, kao i pravi novinar, se trudi da prikaže istinu. Njega ne zanima da li radi u jednim novinama, drugim novinama, njemu je istina preča od svega. A oni vas pitaju za koga radite, kao da vi u stvari radite da ste neki rob koji radi za nekoga koji će da slika onako kako nije. Pa to ne može, znate, slika se uvijek... To moguće, to je također nešto o čemu se često polemiše, ta manipulacija i pre svega te nove tehnologije koje su omogućile tu fotografsku manipulaciju. Da, pa da vam kažem, pravi fotografi, fotoreporteri ne rade fotomanipulaciju. Oni mogu da naprave izrez u slici, znači da bace akcent na neki deo fotografije, ali taj deo fotografije postoji, znači on postoji u prirodi. Tako da Photoshop i ti programi služe ovim koji nisu mediji u stvari, a zovu se mediji, da naprave manipulaciju. Sećamo se večernjih novosti, ne znam da li znate, kad je bio miting Miloševića u Beranama, onda su fotoreporteri snimio nekoliko slika, to je sve u redu. A onda je došao urednik koji je bio toliko pametan da iseče te fotografije i napravi da ima puno sveta. Znate, to je jedna velika laž. Uostalom, te novine su poznate po tom da to rade, a poznate su da ko laže, taj i krade. Jer ja imam nekoliko fotografija koje su one ukrali od mene i to je pravosnažno, su osuđeni, tako da već mesecima, hvala im, stiže uplata na moj račun. Da, to je također još jedan od problema sa kojima se susreću vaše kolege, to su autorska prava, ali čini se da su tu načinjeni pomaci. Jel jesu? Načinjeni su pomaci u zaštiti autorskih prava, pre svega za fotografe. Dakle, evo, vi ste i naveli primjer. Ali hajde da se osvrnemo na ove događaje u prethodno 24 sata. Mi koji vas pratimo na vašoj Facebook stranici, pa praktično dobijamo izveštaj i možemo, dakle, radite kao samostalna agencija. Dakle, sa svojim osvrtom na ono što vidite. Pa hajde da vas pitam kako ste vi videli kroz objektiv, dakle, kao fotograf i kao građanin, ovo što se dogodilo. Da. Pa ja nisam bio u Šapcu. Tamo je bio, da kažem, delegiran moj sin koji se našao na pravo mesto u pravo vreme. On je snimio onu fotografiju sa Čekićem. Jeste, ta sa Čekićem. A moja fotografija koju sam preksinoć snimio miting, ovu demonstraciju u Beogradu, je sada trenutno rekorder. Mene prati nekih 40.000 ljudi i onda oni to šire dalje i to se tako vidi. I ova fotografija je sinoć, znači samo posle 24 časa imala preko 1 milion poseta. Znači, preko 1 milion ljudi je videlo. Ja se sad pitam koji od ovih štampanih medija ima tiraž preko 1 milion. Tako da je to... Meni je to veliko zadovoljstvo da fotografišem. Ja volim da fotografišem. A kada pokažem ono što se stvarno događa, onda veliki broj ljudi to može i da vidi. Ako vi snimate neki događaj i pokažete ga samo iz jednog ugla, ne možete da dobijete baš da znate kako je stvarno bilo. Zato se ja trudim da uvek pronađem neki ugao koji je malo drugačiji od uobičajenih. Obično fotoreporteri stanu ispred bine, snimaju ko govori. To je moje pitanje. Dakle, također fotografija glumice Jelene Stupljanin, ispod koje ste napisali da je prvo ženska noga krenula u tu blokadu. To je također popularna fotografija posljednja 2 dana. Sa koje pozicije ste i kako određujete u stvari poziciju sa koje ćete najbolje sagledati neki događaj? Sad ću vam reći, kada snimam bilo koji događaj, ja prvo moram da dođem pre nego što događaj počne. Mnogo pre. I da ostanem mnogo duže nego kad se završi. To je veoma bitno. Taj period pre početka događaja i kad se događaj završi, šta je ostalo, koja je posljedica, i to je bitno. Znači, ja sam tog dana došao 2 sata ranije na petlju i onda sam pogledao šta će, zamislio sam šta će i kako da se događa. I odakle to da snimim, uvek se trudim da to snimim iz nekog ugla gde neće biti tako puno ili neće biti uopšte drugih fotoreportera, da bi bio na neki način moj. Jer ja želim da uvek moja fotografija bude na neki način drugačija od drugih fotografija. Znači, ja sam tog dana došao ranije, video sam situaciju, pogledao sam gde se nalaze policajci, gde počinje ljudi da dolaze, i onda sam zauzeo jedan položaj gore na tom putu koji ide preko autoputa i čekao sam da vidim šta se događa. Naravno, ljudi su počeli da dolaze sa jedne strane. Tu se pojavila policija koja je stala, oni su bili pod punom opremom, branili su da prođe. Naravno, ljudi su kao voda. Ne možete da ih zaustavite, možete da zapušite jednu rupu, a pojavit će se s druge strane. Tako da su onda ljudi počeli da dolaze i sa drugih strana. I onda čekao sam šta će se dogoditi. I onda je Jelena jednostavno kročila. I to je meni bilo zanimljivo da snimim taj prvi trenutak kad neko prvi stane tu. Stala je ispred automobila. Naravno, grupa policajaca s leđa je odmah skočila i prišla je. To je, dakle, bio trenutak koji ste zabeležili. Da, fotografija je, za razliku od videa, trenutak. I to je takozvani odlučujući trenutak, poznat još iz Magnumovih vremena kada je krenula to da se fotografija razvija kao fotožurnalizam. Da, dakle, evo, videli smo tu fotografiju Jelene, videli smo ispred RTS-a, dakle, protesta protiv Rio Tinta. Vi ste bili tada na Simsu prozora, je li tako? To je bio taj, pa, opasna pozicija za praćenje događaja. Koliko ste ekstremni u tome, u odabiru lokacije? Pa, ja uvek želim da pobegnem od fotoreportera. Znate, to je... Jer ako imate fotografiju koju imaju i drugi, kao da i nemate. Onda sam ja, naravno, video gde su fotoreporteri, da su oni dole, da su sa one desne strane, gde su stepenice i tako dalje. Osvrnuo sam se i video da je najbolja pozicija za mene da se popnem na taj Sims. A pošto sam se, kad sam bio mlad, naravno, više od 10 godina bavio gimnastikom, nije mi to bilo problem. Sims je bio dosta širok, jedno 30 centimetra, znači neću baš da padnem ako nisam baš ovako neobazriv. I onda sam otišao i odatle sam to fotografisao, tako da je interesantan ugao i napravio sam fotografiju interesantnu. Da, imamo još jednu fotografiju koju ste nam ustupili za ovaj razgovor. Naime, u nedelju veče ste napisali i fotografisali, rekli ste, snimajući večeras ovu nepreglednu masu sveta u Beogradu koja je ustala protiv tvog bahatog uništavanja Srbije, pomislih, nemaš ti toliko čekića koliko ovaj narod ima pametnih glava. Dakle, ne izražavate se samo fotografijama, već vrlo dajete svoj sud o onome što se dešava kod nas. Pa kako gledate? Hajde da sad se malo izmestimo od objektiva. Dakle, kako gledate na ovo što su ljudi ustali i vi beležite to ustajanje u posljednjih nekoliko godina u više navrata. I 1 od 5 miliona ste također fotografisali i evo sada. Pa da vam kažem, bitno je da se zabeleži, ako ništa drugo, za istoriju. Šta se sve događa, ne samo ovdje, u čitavom svetu. Ja se sećam kada sam bio mlad i kada sam počinio da se bavim fotografijom, bio je jedan čuveni magazin, zvao se Life. To je bio najjači i najbolji časopis na svetu. Njihov urednik je napravio reklamu tako što je donio jedan globus i rekao je jednu iglu. I rekao je, vidite ovu iglu, zabodite je u globus. Sad onaj čovjek je uzvan. A onda kaže, čekajte, pazite da ne ubodete Life-ovog fotoreportera, jer naši fotoreporteri su na celom svetu. Zamislite, to je bilo pre 50 godina, kako je sada. Danas su svi ljudi fotoreporteri. Svi koji imaju mobilni telefon su fotoreporteri. Tako da teško je sakriti ono što se događa. Treba samo biti na pravo mesto u pravo vreme i treba se razlikovati od drugih, napraviti fotografiju malo različitu. Sada ja sam bio na tom skupu, malo sam fotografisao, onda sam rekao, čekajte da vidim, možda se napravi neka drugačija fotografija. I već su oni počeli da kreću tom njihovom maršrutom. Onda sam se ja sjetio da sam pre, valjda, 2 godine bio na jednom krovu kod ateljeja 212. Otišao sam tamo, ali tamo je bilo zaključano. Nije bilo moguće da se popne gore. Onda sam otišao dalje, prešao Takovsku ulicu i znao sam da i tamo postoji jedna zgrada u kojoj na zadnjem spratu je kao neki mali balkončić. Srećom pojavio se neki čovjek koji je otključao ona vrata koja se inače zaključavaju. Otišao sam gore. E sad, tu je bio problem, pošto taj balkončić je malo uvučen i vi ne možete da baš stanete i da slikate ono što se događa u Svetogorskoj ulici. Onda sam ja morao da isturim ruke i da ne vidim šta slika fotoaparat. Aparat je bio dosta težak jer to je objektiv od 100 do 400 mm je dosta, ali ja sam to... Znači, ja sam morao da tako slikam, ali s obzirom da je dosta mračno, znate. Onda sam stavio osjetljivost od 26.000 asa. To je užasna osjetljivost, pogotovo za taj fotoaparat D90, koji je fantastičan, osim što pravi veliko zrno. Znate, kad je visoka osjetljivost. Normalna osjetljivost je 100 asa. Sad zamislite 100, 200, 400, pa 26.000. Ali napravio sam nekih 50-ak fotografija, onako skoro na pamet, znate, i jedna od tih fotografija, naravno ne jedna, ima ih više, ali jedna je ona koja govori kompletno, znači vidi se cela ulica i vide se ljudi od početka ulice do kraja ulice, znate. Interesantna je, ja sad sa fotografske strane gledam, interesantna je i svetlost na toj fotografiji, pošto u toj ulici postoje, pored one veštačke na banderama svetla, postoje izlozi, postoje onda razni ukrasi, onda imate te boje koje se menjaju, tako da... Interesantno je još jedna stvar. Kada sam tu fotografiju stavio na Facebook, ogroman broj ljudi, rekao sam preko 1 milion pregleda sam imao do sinoć, su bili zapanjeni jer nisu znali da je stvarno bilo toliko puno ljudi. Jer vi kada ste u masi, vi se okrenete levo i desno, vidite ljudi, vi ne znate koliko je. Nemate svest, da. Ali iz jedne takve ptičje perspektive vi to vidite. onda je ti ljudi koji naravno čitaju ovakve tabloide kao što su kod nas i koji su navikli na svakodnevne laži i manipulacije, odmah su se javili i rekli, ma ne, to je neka fotografija iz nekog drugog grada, iz Pariza, iz Lenjingrada, ne znam. To je kad je dolazio Putin, to je sahrana Džinđića. Onda sam ja morao da uzmem originalnu fotografiju sa... Evo, da, kažete, evo sad sam pročitala u komentaru, evo, da, nažalost, nemamo više to, kažete svim dobronamernim, pa onda čitaocima i gledateljima, nadam se da ćemo ponovno imati prilike da vidimo, da objašnjavate da to jeste snimak. Pa ja sam morao onda da uzem taj... Svaka digitalna fotografija ima u sebi, pored sami zabeležke fotografske, ima i čitav niz raznih drugih podataka. Gde je slikano, kad je slikano, sa kojim aparatom, s kojim i tako dalje. Onda sam ja morao to da stavim isto na Facebook podavim. A onda su oni rekli, ne, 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 vi to nas lažete. Tako da, ali to je možda 1%, ali 99% je videlo i zna šta je bilo. Da, i često nam služi to kao izvor informacija. Dakle, ja mislim da je tada, da je u stvari ta fotografija bila najverodostojniji izvor informacije o tome koliko je zapravo ljudi bilo za mnoge, jer zvanične procene nema. Evo, dakle, s obzirom na to da se zaista ceo život bavite fotografijom i da ste bili agencijski fotograf i da ste izveštavali i s ratom zahvaćeni ovih područja i da izveštavate sa svih protesta, evo, spomenuli ste od Miloševića do dana današnjeg. Jel možete da osetite atmosferu, energiju na ulici i prelomne trenutke istorijske? Jel ste već stvorili njuh i za to, kao što imate njuh za dobru fotografiju? Da. Mislim da ti prelomni trenuci su upravo ovih dana. A što vam govori da jesu? Da, da. Ovaj događaj u Šapcu je bio možda dokaz da počinje građanski rat, nažalost. To je trenutak, onda narod je, ljudi su shvatili da više to nije igra. Da ne možete više da, posle toliko laži koje nas obasipaju, prevara, krađa svakodnevnih, sada jednostavno ljudi mogu da saznaju, ako hoće, naravno, preko tih društvenih mreža, preko uostalom i vaše televizije i nekoliko ovih novina, da saznaju šta se događa i šta nam se sprema. Ne sprema nam se ništa lepo. Tako da mislim da su ovih dana prelomni trenuci i da krećemo u jedan pravi, uskoro i oružani sukob. Nadamo se da se vaše tvrdnje neće obistiniti. Ja se nadam, ali... Da. Hvala vam mnogo, gospodine Zamuroviću, i na svim mojim fotografijama, a i na našem razgovoru i gostovanju.